I pokusimo ljudi, dobrodošli u novu epizodu na mom kanalu. Danas ću vam pokazati kako učiniti NBA 2K23 puno zanimljivije. Znači, prva stvar, treće ćete otići na My NBA i napraviti novu karijeru. Ako se na PlayStation 5 stavite na modernu eru, a ako niste, to jest, imate neku drugu konzolu, onda ćemo staviti na već modernu eru. I kad smo ovdje, to jest, kad smo došli u setup, trebamo otići na ove ovaj setup options, kliknuti trokut, to jest go to option list i odabrati ovaj fantasy draft. Fantasy draft vam je ono recimo sad, znači imamo mi 30 ekipa i svi igrači svih ekipa pobacamo u jedan veliki draft. I tako biramo. Tako da idemo na advance, ovo osjeti sve po defaultu, kliknemo advance, odabiramo neku ekipu, ja ću recimo uzeti Brooklyn Nets. I evo ga, prvi pik imaju je Baxi, odabrali su Janisa, drugi pik Celticu, odabrali i Luku, treći Hawksi, Jokića, Zatim Embiida Magic, Lebron ide u Nikse, Tatum ide u Vizarce, KD ide u Rokece, Steph ide u Grizzliese, Damon Lillard ide u Spurse i naš je sad pik. Tako da možemo vidjeti sad koji je sve draftan, evo mi imamo deseti pik, ove su sve igrači uzeti prije nas, tako da ćemo na select. Možemo choose player i evo ovo su nam po ratingu najbolji igrači koji su nam ponuđeni. Mi ćemo recimo uzeti Jimmy Butlera. To i sad čekamo da dođemo na drugu rundu. Kao što možete vidjeti ima 14 rundi. I evo nas došli smo do druge runde. Ovaj put imamo 20 pripik u drugoj rundi. Ovo su pone igrači koji su dabreni prije nas. Tako da idemo ovdje gdje je evo nas. Neci choose player. I evo ga Di smo već spali stari moj, mi ćemo uzeti recimo Jelena brancuna. Vi to možete brzo skipati kad kličete trokut, evo ko ja sad vidi ovo. Pun gas, pum gas, pum gas, opet do nas došlo. Čuvis player, uh, mali tuner, najbolje ponuđan, njega ćemo uzeti. gaz, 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 gas, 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 spam, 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 spam trokut, ajde, brže. Uh, evo nas, čuvis player. Uh, uzet ćemo Malkama Brogdana. I evo ga, ja sam to skipao do kraja. Da idemo na rostere, evo, ja imam Jimmy Butlera, Dylan Brunsona Miles Turnera, Malcolm Brogdana i ove druge igrače. I sad mogu igrati s njima, da se pro druge ekipa, evo recimo Pelicansi imaju Moranta, Bradley Bila, Kumingu i Roberta Williamsa. Tako da, jako je random, jako drugšće i vrlo zanimljivo za igrati. Tako da, to je bilo to što se tiče epizode, nadam se da vam se svidjela, nadam se da vam pomogla, da se bar malo zabavite još ovog ljeta. Vi naravno ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u nekih sljedećim epizodama. Tara, čao!